Tekst za ovaj video većinski je napisala vještačka inteligencija. Najpopularniju aplikaciju za razgovor sa umjetnom inteligencijom jednostavno sam pitao. Napiši mi zanimljiv tekst za explainer u aplikaciji ChatGPT i o tome kako će ona promijeniti svijet. Takozvani ChatGPT mogao bi zamijeniti ljude u mnogim zanimanjima, između ostalog i programere. A evo i šta ova aplikacija o tome kaže sama. ChatGPT je revolucionarna tehnologija za obradu jezika koja koristi algoritme mašinskog učenja za generisanje ljudskih odgovora na pitanja. U prevodu, pitajte ga bilo šta i dobit ćete odgovor. Mi smo ga, na primjer, pitali da nam napiše esej o srednjovjekovnoj historiji Bosne, šta jesti u Sarajevu, ali i da napiše novu pjesmu za Dinu Merlina, pa čak i scenarijo TV reklame za mlijeko. I sve je uspio u samo nekoliko sekundi. Ali kako? Pa, izvor podataka mu je cijeli internet, može razumjeti sve što ga pitate i veoma brzo dati nevjerovatno tačne i precizne odgovore. Pritom, simulira ponašanje čovjeka i daje vam odgovor kao da je to vaš kolega ili prijatelj. Zbog svega toga smatra se da bi ova tehnologija svijet mogla promijeniti zauvijek, brišući potrebu za brojnim radnim mjestima. Za sad najviše su zabrinuti novinari i programeri. ChatGPT je moj koautor na ovoj priči, a programeri širom svijeta su testirali kako radi njihov posao. Pogledajte kako piše kod u programskom jeziku Python za aplikaciju koja prikuplja i prikazuje najnovije vijesti. Dakle, ne samo da vam daje informacije o tome kako nešto uraditi, već sam za vas može uraditi mnoge stvari. Sada već kontroverzni ChatGPT ljudima je dostupan od 30. novembra. Za sad je besplatan, a najbolje funkcioniše na engleskom. Još je u testnoj fazi, prijavljeno je dosta grešaka, ali je napravljen tako da uči na svojim greškama i svakog trenutka postaje bolji. Za samo 5 dana premašio je broj od milion korisnika. Jeste li vi probali popričati sa umjetnom inteligencijom?